Crna točka ova su postrojenja već duže vrijeme i to svaki stanovnik Krka već godinama zna, no stavljanjem službenog naziva Crna točka bit će omogućena prijeko potrebna sanacija. Do 1.10. bi trebali donijeti tu odluku, izraditi elaborate i ostale stvari koje su potrebne i znači idemo u smjeru rješavanja ovoga dijela, a pojavom LNG-a i našim nastojanjima će se stvoriti podloga i za sami razvoj potencijalni ove lokacije. Ono što me veseli i što mi daje nadu jeste činjenica da ovaj državni tajnik i pomoćnik ministra pokazuju zapravo slaganje sa mnom u jednome, a to je da se Dinu Petrokemiju može proglasiti crnom točkom, što nije bio slučaj kod bivše pomoćnice ministra. Ona je smatrala to jednom čudnovatom idejom. Sljedeći korak je hitno osiguranje prostora kako ne bi došlo do katastrofalnih posljedica koje prijete iz dana u dan. Vidjeli ste da je trava doslovno do pojasa i da je potrebno barem te nužne hitne intervencije napraviti, pa sam jedan opušak bi zapravo mogao napraviti požar. Ovdje ne radi hidranska mreža, ovdje nema vode. Dakle, i ako se želi intervenirati, ne može se intervenirati. Ono što je moj osobni dojam da je situacija u pojedinim dijelovima postrojenja pa mogao bi reći bolja nego na primjer u rafineriji u Sisku ili u Rijeci, koliko sam vidio. Znači, ima elemenata da se ovaj dio što se tiče hidranske mreže i dijelova stavi u funkciju. Mi ćemo svakako ići jer sigurnost nam je u ovom trenu najvažnija. Pojava LNG-a na Krku trebala bi ubrzati proces sanacije, koja prema riječima Čikotića počinje nakon završetka turističke sezone.